tišinom struje, tišinom sjene, sjene. Dršči dušu, to mjesec zanos k nama silazi. Kroz zvijezde čežnje, slutnji, umri dušo, to smrt i ljubav k nama prilazi. Sam ljubio ponajljepšu djevojku rodnoga grada. Pošto ju zaručiše, otputujem u tuđinu, gdje i za duga vremena čujem da su joj roditelji propali, te nesretna obitelj ode u Velegrad sakriti sramotnu sirotinu. Na novu godinu dođoh čestitati i već htjedoh otići, jer vrata ostadoše zatvorena. Napokon škrinuše. Otvorila mi ona cvijeta u običnoj haljini sa svježim ljubicama na prsima, gdje nekad izdahnuše moje prve ruže. Stradanje joj ne pokvari bijele kože. Kosa joj još bujna, da je mislim ne bih noću ni očutio u ruci od mekoće, a na širokim ustima stari djetinjski osmijeh. Ulazeći kroz tamno predsoblje, osjetih ugodan val. Zapljusnu mi tijelo, skupi se na tjemenu, kao da se korijenje od kose sledilo. Antun Gustav Matoš. Balkon. Ja sam sama. Pardon. Uđite, uđite samo. Tata i mama odošu u grad. Ostadoh jer se nadasmo vašem dolasku. Vi ostajete večera s nama. Jel te? Biće siromaški, ali od srca. Mama je sinoć založila zadnji nakit. Veselo srce kudelju prede. Vi mi... za cijelo donijeste poklon. Pogodiste cvijeto. Izvolite u stari zeleni naslonjač. Samo nažalost, dar koji vam nosim ne vrijedi ni groša. Znamo da smo ubogi, stara pjesma. Dar koji vam nosim ne vrijedi ni lule duhana. Ma ništa, ništa zato. Pokažite, biću zadovoljna, unaprijed obećavam. Pajacil koga vam donije. Ima šuplje zube, uske prsi, kriva leđa, egave noge. Lijep je kao majmun i razlikuje se od njega, jer ima modre bubuljice na žutom licu i na crvenkastom nosu. Ma pokažite, pokažite. Bojim se da se ne uplašite. Taj prezent koji vam namijenih za sve ine nove godine, ružniji je od zrikava krokodila, smješniji od otečena starog pavijana, dosadniji od rinocerosa sa zuboboljom. Pa to je prekrasno. Dajte mi poljubiti tu hudobicu u usta. Vi lijepa cvijeto, jamašno, ne mislite poljubiti mene? Vi ste zlobni, pakosni. Ja se srdim, ozbiljno srdim. Vi dakle, ne primate moga jeftinog dara? Ne. Da je onaki, kakim ga opisaste, možda bih ga primila.
A što ćemo, kad nisam zanimljiv kao ćorav krokodil, kao otečen majmun, kao nostalgičan rinoceros. Što im suze? Pardon. Tisuć pardon, oprostite. O, Bože moj, šala. Tako, tako, dakle, tako. Otvarate dveri u novu godinu. U novu ropotarnicu. Šutite. Ja se ozbiljno ljutim. Vi ste postali neuljudni, zajedljivi. Niste šik. Ne umijete zabaviti dame. Niste kavalir. Vi dakle ne primate moga prezenta. To sam htio znati. Ne. Zašto? Jer ga ne bih mogla baciti u oganj kao razlupanu igračku. Beša, to je sve što mi donijeste? Nije. Donio sam vam jedan roman. Zabavan i kratak. Što smiješno. Pokažite. Dragovoljno. Odsvirajte mi što god da se sjetim. Naprimjer, plovi, plovi moja lađo. Samo piano, pianissimo. Bez pedala. Iz vaših prsta pjevaju ljiljani, bijele pahuljice, zlatne ptičice u jutarnjem zraku. Hvala. Roman? A, da. Bio vam je, dakle, jedan doksak. Što? Življaše vam, dakle, jedan balkon. Jedan baron? Ne, jedan balkon. Jedan balkon? Jedan daleki balkon u dalekoj zemlji. U dalekom gradiću, u prostranom vrtu. Opaziste li da ima stvari drvenih, kamenitih, željeznih, koje volimo, jer nas privlače više od tople ljudske duše? Zašto? Ne znam. Zašto i vi toliko ljubljaste onu klupu na smroku u Zagrebu, s pogledom na župnu dolinu Svetoga Ksavera? Zašto toliko volim sive, nemirne oblake, zadovoljni dim, pospanu maglu, tragove ptičjih nožica na prvom snijegu, mrtve muhe u mrtvim dvoranama? Zašto volim vodu, kad se penje sa suzom u zrak, kad lomi tiraniju krševa, kad sipi po krovovima i po žednim poljima, pretvara se u kristalni led i snijeg, i kad ljubi sunce u zelene alpijske oči? Elem, lutajući tuđinom za nepoznatim ciljem, namjera me namjerila bila na prastari gradić s tvornicama stakla i drevnim perivojem, pošaputanjem grabova, lipa i pitomih kestena, nagazim na dvorac, običnu kuću s gospodskim prozorima, i tijelo mi prođu mlazovi sreće, milina. Opazim, balkon, moj balkon. Očarao me, zaplijenio mi oko i dušu. Zidovi oko njega žuti od kiše, naslon mu truo, drven, a nose ga gvozdena pera načičkana željeznim lišćem. Ono još titra od ljubavnog daha koji nekad puhaše iz kuće. A sad na balkonu mumijski zatvorena vrata i prozori. Tuga. Strah. Preko mrtvog rokoko smiješka uspuzao zim zelen. Zelen kao plijesan i lešina. Zelen kao nada. Tih i miran. Kao san i grob.
Moj me balkon napunio čudom, stravom, ljubavlju, sfinga izbuljenih očiju i arslanskih nokata. Tko si? Što si? Što hoćeš od mene? Zašto si me dovukao preko brda i dolina, preko putova i bespuća, preko voda, preko trnja? Što sam ti uradio, željezni, kameniti i truli balkonu? Primio si na se 4 crvene nožice goluba i golubice, kojima se grudi nam je huriše od ljubavi kao mješine. Na tebi je pernati pir. Od toga pirovanja šumi podmukli zim zelen. A ja stojim na zalazu sunca. Slušam angelus. Gledam te drvena i nijema među šašom i lopočom, već je mjesečina. Sve je utihnulo. Čuje se tek tišina. Zašto razgovarate s balkonom, a ne govorite sa mnom? A zašto ste cvjetovi mene htjeli primiti kao dar? Ali ne mene, majmuna segavim nogama, šupljim zubima i šupljim prsima. Oprostite, skuhaću čaj. Zar ona šepa? Kako nisam prije opazio kad sam bio zanesen? Onda mi je mogao komarac sisati krv, a ja ne bih ni mahnuo, toliko sam bio ukipljen. Nije joj jedna noga kraća, nego se lijeva potpetica jače proderala. Jedna cipelica niža, a kakav osjećaj? Strah od čovjeka, stoga što nije savršen. A samo su postole nesavršene. Ostao nam je samovar. Uspomena. Majka ga nije htjela založiti u lihvara. Naličujem kipjetog da bolje pripovjedate roman o tom balkonu. Zaista me zanima. Zašto nam se tako urezao u dušu? I ote sam noći svaki dan, dan gubio u staroj gradini. Vjetar, grom, žega, nepogoda. Ništa me ne mogaše otrgnuti od balkona. Pocrnih kao ciganin, odijelo mi već visi u sljepačkim prnjama. Zaboravih na ljude, na svijet, na prošlost. U gradić bih odlazio tek po kruh. Ljeto u prvom mirisavom naponu, a ja lutam šikarama i starim drvoreljima kao satir. Omršavi od gladi i samoće. Sprijateljih se s lišćem, zavolih cvijet kozije mlijeko, pobratih se sa zapuštenim jezerom, paučinastim kioscima, trulim i mahovinastim klupama, s porušenim kipovima. Balkon me više nije plašio. Postajaše svjetliji i nasmijaniji. Očutih da i on zame mari. I neko jutro nađem vrata na njemu očkrinuta. Moj stari balkon uskrsnuo. Drugu zoru vidim na njemu japansku lepezu i približivši se kradom kao kozonožac, nađem pod balkonom ružu. Kakvu ružu cvjeto! Trudnu od rose i mirisa, toplu i tešku od sočna rumenila, a na peteljci svilena vrpca. Šmugnem u grmlje, cijelivam, gutam latice, krvave, vlažne, kao ženska usta, usne od trešnje. Pohrlim u gradić, jer s moga balkona zahori hladan smijeh i nesnosan lavež psića naviklog na žensko krilo. Oprostite, zaboravila sam šećer. O, cvijeto, zar mislite da moje papile na jeziku čute sladora? Moja duša zašećerena sjećanjem. I sve mi je sad slatko. Možda i nemate šećera u kući. Pa što? Veselo srce kudjelju prejede. Vi ste bezdušni. Rugate se. Oponašate me. Puni ste vlastite sreće i uopće vas nije briga za druge ljude. Ja sam isto bijedan i siromašan.
Jednako bih tako praskao da nemam spasonosnog sjećanja, svojih utvara cvijeta. I sutradan nemah petlje preskočiti zid oko Perivoja. Ne mogu jesti, piti, počinuti. Nabrojim na vlažnom puteljku 50 tragova od cipelica s visokim petama. Došuljam se blizu moga balkona. Legnem na golu zemlju. U šipražju ne čutim ni trna, ni koprive. Vrata na balkonu otvorena. Zeleni zastor drhti u miru Perivoja. Stari zamak oživio žamorom. A balkon se smije sunčanim smiješkom. Što se više sipaše sunčani prašak na humke okrugle kao ženske sise, to bivaše moj balkon nasmijaniji, ljubavniji. Dan vruć, zemlja podamno miriše kao znojna žena i znojna maslina. Komarci usnuli od žege. Ne čujem na bukvi vjeverice, ne čujem kukanja kukavice, ni djetlova kljuna. Zaboravih ja uknuti, uzdahnuti, zatvoriti oči. Na mom večernjem purpurnom balkonu pomoli se žena. Blagorodna Božice, bolesna od snage, zdravlja i ljepote kao zrio grozd. Za tobom se vuče koprenast plašt. Što li? Oblačak? Zar se pretvorilo u ženu to Božje svjetlo na smiraju? Kako si skladno naslonila ruke na trulo drvo našega balkona? Kraljevsku si žutu i tešku kosu rasula niz gole pleći, a pogled modar i miran kao nebo pustila za sunce. Kakav to zvuk kroz lišće leti? Zar netko te kući svirati obovu? A već iz nje mami najljepši napjev. Ili se ženo sunce u lišću pretvorilo u sutonsku pticu? Kako je sad svjetlo potamnilo, bez zvuka je opet sve. Samo još jače kuca moje srce. Zalaz je žuti modarovi odvorac i tebe, ženo božanska, u ljubičastu sjenu. I za suncem pružaš sve tamnije ruke, kao da robovsko srce u zlatnoj žlici dižeš visoko nad svjetinom, što ište kišu za svoja polja. I ja čaram zlatnu kišu, da te oplodi kao Dijanu, oblijeti trbuh iz kojeg će rasti loza. Bedra ti se sjaje kao vaza puna vječnog vina. Grudi ti plamte kao da se u njima krije zublja novih Abela i novih Kaina. I na jedan put ispuzim po bauljke, skočim onako golognjat na čistinu, pružim prema balkonu izgrebene mršave izgorjele ruke, stanem glasom kao pastirski rog klicati iz ljubavlju nabrecanih prsiju. Ne pruže željenih ruku za suncem, Božice, vilo, nepoznata ženo, jer si ljepša od sunca, od dana i od svjetla. Ti si divna moja gospođo među dva sunca, ljepša od sunca današnjeg
i ljepša od sunca sutrašnjeg, kao što si ljepša od umorne večeri i od rosne zore, bogatija tajnama i željama od sjenaste noći. Ja sam satir tvoga posvećenog luga, moja dobra vilo, zadnji tvoj satir, gola nimfo. Nemam ništa osim ljubavi, ali ona ne kaplje iz mojih prsa kao med iz zrele košnice. Ona je vjernija i tvrđa od našega staroga balkona, toplija od sunca i dublja od ponoćnog mraka. Čuj lišće kako nam šušti. Čuj ptice kako nam uzdišu kroz prvi san. Čuj panove dvogrle kako same od sebe jecaju tihim, zanijetim granama. Jer duša moja bašta je daleka, visok zid je čuva, sfinga i zmajevi. Tud šeta draga žena, duše jeka, a njenim bićem struje sveti gajevi. Zoveš li se Cintija, Sibila? Kakvoga si lika, ne znam reći. Znam te kao sebe i nemam za te riječi. Kao sanak diraš moje zjene. Ne znam što si, djevojka ili vila. Balkonu. Leden me oblije znoj, kao da se trgnuh iz užasna sna. Dadem pleća preko trnja i živica, čkalja i taraba, preko sjena, djeteline i čemerike, preko cesta i rovova. Ruke mi se u pomrčini pretvoriše u oči. Uzoru banuhu kolibicu neku i usnuh kao zaklan, snivajući o sjajnom i sunčanom mom balkonu. Lutajući od nemila do nedraga pune dvije godine, snivah o balkonu gotovo svaku noć. Gonio me, mučio me, drobio me sinjim teretom željeznih svojih rebara. Za ludu sam tražio neki drugi. Uzalud se šunjah oko zabitih zamaka, uzaman prođoh krajeve bogate starim balkonima i lijepim djevojkama. Moj me balkon jurio, progonio neodoljivom žudnjom, te se okretah za njim kao za žutim suncem. Kako mi je čaj hladan, a imate samovar. A kako ste vi hladni, a imate dušu. Varate se cvijetom. Stare stvari imaju ljepšu dušu od nas, ljudi. Mi volimo samo ono što nestaje, jer prema mrtvu čutimo sućut, a živih se bojimo. Zašto biste se bojali mene? Pa, prije nekoliko trenutaka, ja sam se vas zaista plašio. Ma ne da ćete me teškim samovarom matnuti po šuplje glavi, nego sam se bojao vašeg postojanja. Ali to vam ne mogu reći. A o balkonu možete toliko govoriti. Svu divotu svoje duše dajete tom balkonu, koji čini mi se nije ni postojao. Kako se usuđujete govoriti tako ružno o mom balkonu? A vi, gospodine, o mom samovaru. Pa vi taj samovar ne volite. Držite ga kao ibrik, kao običan vrč. Ovaj samovar voli moja majka. Zato ga nije dala založiti. On u njezinoj duši izaziva neku tugu. Stavi ga na sunce,
na zalazu i cijelo popodne promatra kopnjenje boja na starom čajniku. Tko zna kakav ću predmet ja pod staro stavljati na sunce, gledajući kako se trne svjetlost na njemu. I slušajte dalje. Neke se zime opet nađem u gradiću s tvornicama stakla. Hitajući naveče spram dragoga vrta, okrenu zle huda moja slutnja, noćno nebo u olovnu lubanju. A vjetar me lupa i lupa od jedne kovinske sljepočice u drugu. Put dug, beskonačan. Na goru se pojavilo oblačno sunce. Vajmeh. Opazim da stiguh u drugi gradić s tvornicama šećera. Pitam pučane za onaj stari dvorac, ali mi nitko ne zna pokazati ni smjera. Vratim se iz nedođina u gradić s tvornicama stakla. Pođem bez odmora, krvavih tabana i krvava srca. No opet mu ni traga. Sići ću suma. Upitam seljaka, a on mahne prezirno budakom niz obronak, kljucne preko svoga polja. Ovdje je bio taj vaš stari perilonj. Tu gdje su prvi moji krumpiri. Dvorac nepotreban, pust onaj dvorac, ne bijaše ni osiguran. Tako se gospoda slabo brinu za žitak. I plamen ga proguta. Oganj proždro, vjetar pepelom nagnojio naša polja. A tu na njegovom mjestu evo novih suša i hljevova. A drva, moj prijatelju, drva toga zapuštenog perivoja jedva i za gorivo. Gnjila i vlažna. A domaćin? Gospodar? O, gazda neka lola, razvratnik. A gazdarica? Kućanica. Kućanica. Gospodin nikad ne bijaše oženjen, iako se često ženio pod vrbom. Hoćete li kruha i mlijeka? Ne činite mi se, zlopatniće, odveć sitim. A ona lijepa žena, što na balkon izlazila kad zalazi sunce, zvoni angelus. Sinko, kad zalazi sunce i zvoni zdravo Marija, ja se na polju svomu prekrižim, izmolim za blagoslov truda seljačkih, a oči uprem u zemlju, pa ništa ne vidim doli zemlju hraniteljicu. Hajde sa mnom, mučeniće. Imam doma, ufam se u sve mogućega, i sira, i mlijeka. Dječurli je u mene, ne bilo im uroka kao pilića, više nego pačića. Što vam je? Što ste klecnuli? Zar ste izdaleka doputovali? Umorni, gladni. Balkon, moj. Dragi, stari, nesretni balkon, na gnojištu. Zar ste i vi iz dvorca? Aha. Vaš balkon, nasljedni balkon, je li? Rebra mu slomljena, puna gnusna rublja, a mramorno se podnože raspucalo od muke, što po njem juri živad. I drekavi krmci. Prestanite, prestanite, ja se plašim. Što šutite? Svaka riječ bila bi sad bačena. Bio bi uzalud bačen komadić moje duše. Ja vas ljubim. Cvijeto, premije to glupo i premije glupo da vam to rečem. Zašto vas ljubim? Ne znam, jer ste nesretni, jer niste čavrljavi, jer vam riječ stiže riječ kao suza što stiže suzu, jer ste ponosni i plemeniti, jer ste nedohvatni i lijepi
kao ona gospođa na balkonu mojih snova. Ja vas ljubim. Bez svake šale. Ne gledajte me tako razbojnički. Tako podrugljivo. Ne, ne. To nije ono za čim je čeznula mladost i duše tvoje. Ti ne voliš nju, cvijetu. Ti voliš drugu. Onu na starom balkonu. Prem ga više nema. Nosite li vi još na lijevoj nozi crnu, a na desnoj crvenu čarapu? Što je to imalo značiti? Onda, ne sad. Vremena su se promijenila, pa se izmijeniše i simboli. Zar ne? Užgaću svjetlo. Baš me zanima. Ne, ne idite. Zar se bojite poljubiti me na svjetlu? A vele da je u tami slađe. Pete su joj od cipela krive. Oba dvije krive na lijevo. Da je moguće da ona toga ne vidi? Zar ona ne zna kako hoda svijetom? Pa ja bih nekoć obuo i dvije različite čarape. Jer nisam hajao kakav sam u očima drugih. A gle, ta se žena s krivim petama sjeća upravo tih slučajnosti moga života. Ne, te naherene pete. Ja vidim u cvjetinu oku. U smiješku se one miješaju s ljubavnim zanosom. Pa ona zna da za te krive pete. No hoće očuvati otmjenosti. I pitala me o čarapama. Da se ja ne dosjetim nju pitati za cipelice. Ili joj i njih mama založila umjesto samovara. I moja se ljubav naherila kao cvijet. Ljubav mi se naherila na lijevo. Stisnula se u kutić, samo da ne takne ta smiješna neman u krivim. U krivim petama. Baca je dinar prosjaku u kapu, samo da očuva dostojanstvo svoje kuće. Da bi prosjaci imali dobro mišljenje o njezinim cipelama. Naravno, jer ih ne vide, jer su njihove još gore. Dosadni Vergo. Ne možemo razgovarati. Htjela bih opet slušati vaš zanosni glas. Ali ne o onom balkonu. Molim vas, budite onako zaneseni prema mom balkonu, koji je isto tako opleo bršljan, ali bez lišća. Susjed na donjem katu prekinuo žilu da mu se ne uvuku kukci kroz prozor. Što šutite? Da. Bacila sam zadnji novčić. Počet ćemo novu godinu bez groša. Zašto šutite? Što? Zar već odlazite? Kamu ste pošli? Daleko. Večeras moram putovati. Ne šalite se. To nije šala. Što vam je, za Boga, iznenada? Odluka, cvijeto. Ma zašto? Molim vas. Zar je vaše ljubavi nestalo u ovih nekoliko trenutaka? Čekajte barem mamu i tatu. A zašto umnožavati mučninu rastanka? Pa kad ćemo se vidjeti, prijatelju?
Ne znam. Ne znam. I ništa ne želim znati, otkako znam da... Govorite. Govorite što vam, jer... Eugene. Otkako znam da je... Dosta... Par krivih peta. Pa da nam otruje sve snove, sve iluzije, ljubav, život. Sve. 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 Idi sam, stara pijanico. Ja ću svirati na verbu, u duši ću ga vrtiti, a ti samo pij. Krčmaru, dva para cipela. Što se smiješ? Dva vrša bijeloga. Mene verglašu obuzelo kajanje. Razumiješ li? Ja to verlam, jer dušu svoju vrtim. A znaš li, brate, kad sam uradio prvi zločin? Najmlađeg i najmilijeg brata svoga je dared, nehoteć ranih iz puške. Dragi dječak na zemlji, bljed, s mrežicom znoja na čelu, suznih očiju, krvave košuljice, ja trgam ljevicom kosu iz glave, desnicom prijetim udesu, a moj mali Ivica govori... Ne plaći, ne plaći, dragi Eugene, ništa, ništa me ne boli. Umrem li, kazat ću dragom Bogu da nisi kriv, da sam ja kriv, da smo se šalili i sigrali. Brat moj, najdraži, najmlađi je, brat, ozdravio, hvala Bogu. Čašu, čujete li, donesite mi krigl benediktinca. Dvije čaše. Gospodin Verglaš će sa mnom piti. Lijepo, hvala. A znate li zašto pijem? Da se kaštigujem. Imate li vi oca? I ja ga imam. I pomislite što se dogodilo. Moj otac vrlo zamuckuje, pelteći. Jer radi toga mu prišivak mucalo. Jedan pred vršnjacima mucah kao otac... Kad me grdi, kad pjeva, peletečeći kroz nos. Vrbniče nad morem. Okrenem se vratima. I opazim. Pomislite samo, opazim mog oca, blijedog, zastiđeno. Otišao bez jedne riječi. Teško, preteško me pedepsao. Smrtno me ranio onim nijemim zastiđenim pogledom. To bijaše prije mnogo godine. Ja se evo kajem i spaštam. Imate li vi verglašu slučajno jedne postole? Onake kao na slikama apostola. Šteta. Jer evo iz mojih teče krv. Što se čudite... Odakle sam dolutao. Zaista potonuo je željno u tu Evropu, pa bih našao ono novo i sakriveno u duši, a ne nađu ništa. Jedino što mi je bilo milo na tom babilonskom smetištu u Parizu, to je neki pjevac negdje blizu Sene, koji ga slušah svake zore kao naše seoske trumpentaše. Živjeti za žene. Kako da se ne smijem? Ljubavnica ili grešno meso ili nebeska prikaza. Ni u kojem, dakle, slučaju ne treba nam žena. Živa žena. Ali je ugodna ta meka, sita i pijana klonulost. Sa ženom nećeš zadrhtati od zime, sjetivši se Napoleonova povratka iz Rusije. Tako ti je kao da ćeš umoran, sit i okupan leći na snježni domaći odar. Zar žene nisu dijelovi društva? Zato nisu drugi, oni drugi, što su toliko omrznuli noseći bradu. Vama, svima, žena, a meni cigareta. Ona je moja,
cigareta je posve moja. Izgara za mnom od ljubavi i na posljedku i za nekoliko vrelih ljubavnih časova gasim jedno oko moje ljubavnici očini vid, cinički nogom ili slinom, ne pružajući za ludu ruke za osvetom, kao čedo za zlatom večernjače. Cigareta, to je moja žena. O, dušio je, ne sumnjam, jer ju vidim modru, lelujastu, oblačnu, mirisavu, cjelivajući je uzdrhtalim plućima i uznemirenim srcem. Koža je u moje dragane bijela, jezik kraći, daje mi tješilicu miso i oduševljenje kao Beatrice Danteu. Vječna je kao duhan i vatra, vječnija od Afrodite. Vama, žena, meni cigareta. Tko je sretniji? Verglašu, a pušiš li ti? Ljubim, a neću. Moram odlunjati kao krivac pred jedinim darom koji mi mogaše dati mučan put, počinjući u ludoj zipci, svršavajući u nijemom grobu. Kiša će me oplakati, vjetar će me okukati, imati srce, ljubiti sunce, zrak, slobodu, život i nemoći živjeti. Ne htjeti ljubiti. Nije li to žalost? Zašto? Jer su ljudi robovi. Jer je svijet mučilište gdje je čovjek čovjeku tamničar i mučitelj. I ovdje, na slobodnom putu, ispriječila se među nas ljubavi moja ropska volja onih drugih koji mi ne dadu dahnuti, živjeti. Da sam kralj, vlašću i zlatom, ja bih tebe, slijepa moja sudbina, odnio u sjajne dvore, u plavetnom zatišju oblačnih brdina. Ali ovako, kamo, kamo bih se skrasio? Oni drugi su gospodari svih prisojnih utočišta, svih toplih gnijezda. Kamo bih krenuo među kljaste i bogaljaste na crkvena vrata? Verglašu, pi dok ti se pije. Sve. Sve je sjena. Svijet je sjena. I sunce je sjena mističnog sunca. I život je sjena tajnovitog života. Sjena je kolijevka. Sjena je grob. Kad ne bijah, bijah sjena. Kad me ne bude, bit ću sjena. Ja sam sjena onoga što bijah i od onoga što ću biti. Sjena između danas i sutra. Sjena između dvije sjenaste vječnosti. Misao je sjena. Svijet je sjena. Sve. Sve je sjena. Ipak, Verglašu, i ova sjena je ja uradi zločin. Da. Iz mojih cipela teče krv. A što je najčudnovatije, ta krv nije moja. Iz mojih postola. Iz mojih postola brizga krv čiste plemenite djevojke. Prozit. Platit moram. Dukat vam je bakšiša. Ne čudite se, molim vas. I to ubojstvo nek ostane među nama. Kunem vam se. Nisam običan ubojica. Ne. Gospođica Cvijeta je ubijena. Živi. I prezire me.
kosu. Tužnu. Mrtvu. U dvorani kobnoj. U idili cvijeća. Na visokom odru. U agoni svijeća. Gotov da ti predam život kao žrtvu. Nisam plako. Nisam. Zapanjen sam stao u dvorani kovnoj punoj smrti krasne, sumnjajući da su tamne oči jasne, odakle mi nekad bolji život sjao. Sve baš, sve je mrtvo, oči, da, i ruke, sve što očajanjem htjedog da oživi u slijepoj stravi i u strasti muke, u dvorani kobnoj, mislima u sivim. Samo kosa tvoja još je bila živa. Pa mi reče, miruj, u smrti se sniva. Thank you.